Drugi dan Marša Mira ujedno je i najzahtjevnija dionica. Duža je od 30 km, a sudionici dionici moraju prijeći preko planine Udrč koja je na više od 1000 metara nadmorske visine. Tokom noći i jutra padao je jak pljusak, a sudionici onako prolaze teškim brdsko-planinskim terenom. U julu 1995. kad su u proboju. Ljudi pokušavali doći na slobodni teritorij. Upravo na udrču su bili izloženi teškom granatiranju, a nakon toga prema svjedočenjima sudionika toga proboja mnogi od njih su imali i halucinacije zbog čega se osnovano sumnja da je u to vrijeme vojska Republike Srpske koristila i bojne otrove ovog drugog dana sudionici marša prolaze i kroz selo Kamenica koje se naziva i dolinom masovnih grobnica zbog toga što je ondje na 15 lokaliteta pronađeno posmrtnih ostataka oko 4000 ubijenih ljudi koji su pokušali proboj u julu 1995. I ove godine brojni su sudionici marša mira. Očekuje se da će u popodnevnim satima doći u selo Mravinci, nedaleko od Konjević polja. Tamo bi trebali prenoćiti u šatorima, a sutra u popodnevnim satima trebaju stići u Potočare.